Prije odlaska na visinske pripreme, futboleri Krupe su odigrali kontrolnu utakmicu protiv ekipe Metalege u kojoj su golovima Stojanova i Koljića slavili sa 2-1, dok je za poraženi sastav počasni pogodak dao Popović. Trener Slobodan Starčević kako je mogao biti zadovoljan, očekuje da će njegovi igrači u narednim duelima pružiti još bolje partije, kao i da će potpuno spremno dočekati prvenstvenu sezonu u kojoj su ambicije opstanak u eliti. Mi smo jedna mala ekipa, mlada ekipa, jesmo se sada počeli sa nekim iskusnim igračom, ali treba biti realan u konkurenciji klubova koji u kontinuitetu igraju u Premier Ligi. U prvoj godini prvenstveno cilj je da opstanemo i za neki naredni period napravimo dobre osnove kako bi bili stalan član Premier Lige Bosne i Hercegovine. Krupa i Metalege su stari sportski prijatelji. Zajedno su izborili nastup u Premier Ligu BiH i njihov međusobni okršaj na programu je već u drugom ligaškom kolu, i to na stadionu u Travniku na kojem će Jajčani biti domaćini. Trener Nervin Bašić je istakao kako su prije planiranog roka došli do elite i vjeruje u uspješnu debitansku sezonu. Napravili smo zaista fenomenalan uspjeh i ranije nego što smo očekivali, moram reći, bio je plan nakon 3 godine takmičenja u prvoj ligi federacije da se probamo boriti za to prvo mjesto. Međutim, spletom okolnosti kvalitetnih igara i znate kako apetiti brzo narastu i uspjeli smo zaista fenomenalan posao da napravimo i sad smo dio zaista velike elite, čast nam je biti tu i nadam se da ćemo nešto pružiti. Sad će to biti, ja zaista ne znam. Dok se ekipa iz Krupe na Vrbasu bude vrijedno spremala na Zlatiboru, uprava kluba će raditi na izgradnji južne tribine kako bi riješili pitanje dovoljnog broja sjedećih mjesta. Predsjednik Draško Ilić je potvrdio kako će sve biti spremno za 23. jul, kada će u Krupi na Vrbasu gostovati Mladost Doboj Kakanj. Sve će biti spremno, mi radimo 24 sata dnevno, čak i u noćnoj smjeni. Naši ljudi, monteri s kojima smo dogovorili ove poslove koji su sad trenutno u fazi izgradnje, neprestano rade i u prostorima koje nadograđujemo u ovom već završenom dijelu tribina. Očekujemo da i oni budu završeni u tih 20 dana. Povratkom naše ekipe sa Zlatibora gdje ide na svoje prave one pripreme poslije ovih uvodnih koje je obavila ovdje, mi očekujemo da ih dočeka sve spremno, a isto tako i da dočekamo Mladost Doboj Kakanj koja će biti prvi naš rival s kojim ćemo ovdje na domaćem terenu odmeriti snagu. Prvi čovjek Krupe smatra kako bez pritiska ekipa ulazi u premier ligašku sezonu i ubjeđen je da neće doći u situaciju da se bore za opstanak. Pa bez imalo pritiska kao što smo to radili do sada u svim ligama kroz koje smo išli, nadamo se da imamo izuzetno dobru selekciju, da imamo dobar stručni štab, a igrači u želji da ostvare vjerojatno svoj i naš historijski uspjeh da će sigurno sve od sebe i mi očekujemo da sigurno nećemo biti u zoni ispadanja. Tokom boravka na Zlatiboru, fudbaleri Krupe odigraće nekoliko kontrolnih utakmica sa ekipama koji nastupaju u Superligi Srbije, a to su Mladost iz Lučana, Subotički Spartak i Javor iz Ivanjice.